Posebno je zanimljivo, a i pomalo zabrinjavajuće da je veći postotak mladih u strankama nego što ih vjeruje strankama. Znači i mladi su već od, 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 od praktički do 18. godine prepoznali to da za neke stvari u životu za uspjeh smatraju da im je potrebna članska iskaznica i to je nešto što ne može mreža sama promijeniti, to je nešto što najmanje mogu mladi sami promijeniti. Uh, i to je nešto što je poruči zabrinjavajuće što mi kao cijelo društvo moramo uh, znati i odgovoriti na to nažalost neke politike nam otežavaju razuvjeravanje mladih nažalost neke pogotovo izmjene zakona o savjetima mladih idu u tom smjeru da, da članska iskaznica vrijedi više uh, nego, nego ne biti uh, član stranke ali s druge strane pogotovo vijeća učenika pogotovo ti neformalni oblici mladih Uh, postoje i djeluju bez obzira na, na političke stranke. Um, puno imamo višu razinu u odnosu na druge članice EU tog nepovjerenja mladih u, u politiku. Uh, srećom, nemamo toliki pad povjerenja u demokraciju kao što, kao što to imaju neke druge zemlje Zapadnog Balkana. Najviše bi se tu referirao možda na Srbiju i na Crnu Goru. Um, tako da ima, ima nekih uh, svjetlih uh, točaka, međutim to je jako jako zabrinjavajuće jer uh, takva vrsta pesimizma, ja bih je nazvao, takva vrsta uh, osvjedočenosti uh, manjka perspektive mlade osobe, su, to su stvari koje će mlade lakše uvjetovati da sele iz Hrvatske, koje će ih lakše uvjetovati da ne izađu na izbore, koje će ih lakše uvjetovati da ne djeluju.